U Orašju je održana sjednica predsjedništva HDZ-a BiH. Na radnom sastanku sa gradskim i kantonalnim čelnicima upoznali su se sa stanjem u Posavini. Nakon sastanka zamjenica predsjednika HDZ-a BiH Borjana Krišto je sa posavskim premijerom Marijanom Klajićem otvorila spomenik posavskoj ženi na ulazu u Orašje. Smo završili. Danas mi je posebno zadovoljstvo što sam imala priliku sa predsjednikom vlade otkriti, kako vi kažete, ovo spomen obilježje, odnosno skulpturu posavske žene, koja zapravo za mene nije samo skulptura, odnosno umjetničko djelo, nego zapravo ona simbolizira snagu, kako duhovnu, tako i svaku drugu, posavske žene, pa time i Posavine kao regije.